rekli to treba biti i napravili ste. Dakle, vi Pa tvrdite da mislim ste da je- odlučna i da do kraja gurate stvari. Ja bih rekla da je jedna od mojih karakteristika ta odlučnost, horoskopski samovan, tako da nema prepreka, ono što obećam to i ostvari. Dobrodošli u Špicu specijal. Danas je s nama kandidatkinja SDP-a za gradonačelnicu grada Rijeke, Sandra Krpan, predsjednica gradske organizacije, da budemo precizni, VD, vršiteljica dužnosti predsjednice gradske organizacije, jer je stranka lani na svojim unutarstranačkim izborima zbog nezadovoljstva radom gradonačelnika odlučila ne podržati aktualnog gradonačelnika za još jedan mandat, te je za kandidatkinju na ovim izborima izabrala njegovu zamjenicu. Ovo je posebni format podcasta Špica s Macanom u kojem vodim jedan na jedan razgovore s kandidatima za lokalne izbore. Znači, tko je kandidatkinja, zašto se kandidira, kakve promjene treba njezin grad i koja rješenja nudi i samo su neka od pitanja na koje ćemo danas pokušati dobiti odgovore. Sandra, dobar dan. Dobar dan vama i vašim slušateljima, I slušateljicima, gledateljima, gledateljicama. Ja sam prije 4 godine radio kampanju za Marka, sad radim vašu, pa smo evo tako se danas i ovdje našli. I tko je Sandra Krpan? Mi smo se tad sreli prije 4 godine. Da, sreli smo se prije 4 godine, bile su druge uloge, tada kao kandidatkinja za zamjenicu, sada kao gradonačelnicu, profesorica hrvatskog jezika i književnosti po struci, dugogodišnja ravnateljica jedne velike škole u blizini Rijeke u Kastvu. Jeste li ko profesorica onda stroga i oštra? Kako ste bila profesorica? Ja bih rekla da sam uvijek pravedna, da je na satu bio red, radi, disciplina. Dobro, onda kako je ocjenu dobio Marko nakon 3 godine mandata? Marko nije zadovoljio, zato je stranka i promijenila kandidata za nedolazeće lokalne izbore. Što bi se reklo, pao na ispitu. Pao je, a nema popravnog. Jedan put dobijete povjerenje građana, ne smijete ga izigrati. Ne? Pa ja bih rekla da to povjerenje mi nećemo izigrati kao stranka i da smo se odlučili promijeniti kandidata upravo zato što slušamo ljude. Naravno da smo mnoge stvari pokušali riješiti unutar kuće, ali pokazali smo visoku razinu političke kulture kada smo to nezadovoljstvo građana poslušali i izabrali mene kao kandidatkinju. I kad je to bilo? To je bilo negdje u listopadu prošle godine? Sada već ima 6 mjeseci u studenom 2024. godine, dakle nije to ništa rano, niti iznenada. Mi smo razgovarali već duže vrijeme, s čime nismo bili zadovoljni. A i kako je bilo glasovanje na tom glasanju? Glasanje je bilo 15-7 u moju korist. Ja sam li dobro rekla, ja baš ne pratim ove rezultate nogometnih utakmica, pa da nešto ne bi krivo rekla, pa me molim vas ispratiti. A što je zanimljivo? Zanimljivo da je, znači, 9 od ti koji su bili za vas sada, svojevremeno prije 4 godine podržalo Marka za kandidata i za predsjednika gradske organizacije i za gradonačelnika, kad je pobjedio samo sa jednim glasom. Pa prije 4 godine Marko je dobio 12-11, od toga je 9 kandidata bilo koji su podržavali moju kandidaturu, a sad je bilo 15-7. Dobro, a s mjesta ravnateljice ste došli na mjesto zamjenice za društvene djelatnosti, kako se to službeno zove? Ja sam bila zadužena za resore odgoja, obrazovanja, kulture, sporta i mladih. Jedan jako dugačka resor koji se dogodio nakon rekonstrukcije gradske uprave. To je jedan od razloga s kojim se nisam slagala. Mislim da Rijeka koja je poznata bila i po kulturi i po mnogim programima iz odgoja i obrazovanja, da nismo trebali sve spojiti u tako jedan veliki resor. Isto tako smo ukinuli odjel za urbanizam, s čime se nismo slagali. Mislim da to nije dobro, da grad trebamo planirati, da urbanisti i arhitekti moraju biti u gradu. Kad kažete da se niste slagali, često vam i građani i mediji pitaju pa gdje ste to neslaganje iznijeli, gdje ste na stranci, u gradu, gdje ispada da niste 3,5 godine ništa govorili i onda došlo do promjene. Ne, nije da nismo govorili. Naravno da se razgovara kao u svakoj kući kad imate probleme, onda probleme razgovarate tamo gdje trebate o njima razgovarati. To su unutar grada na našim sastancima, unutar gradske organizacije, ali Marko nije sazivao te sastanke. Rekla bih da nas nije shvaćao ozbiljno. Rekla bih da je ovo alternativa njegovom neradu. Dakle, on ispada da nije shvaćao svoj mandat ozbiljno, jer je koliko je putovao uopće u prvoj godini, ne? Pa nekad se znam našaliti da mi se čini da je bio ministar vanjskih poslova, a ne gradonačelnik grada Rijeke. Više je bio na putu nego što je bio u svom uredu. Dobro, Rijeka je crvena utorda SDP-a i sad su u svim naslovima uvijek i tako je bilo i prije.
4 godine hoće li SDP izgubiti Rijeku, pa na kraju uvijek nekako SDP opet dobije to povjerenje voditi Rijeku. Što se do sad bilo dobro napravljeno, a što nije i zbog čega je došlo do ove promjene? Građani Rijeke godinama daju povjerenje SDP-u, to je na nešto što smo ponosni. Rekla bih da je Rijeka simbol na razini Hrvatske, jedne građanske, uljuđene Hrvatske, otvorenog, tolerantnog grada. A ono što mi osobno smo zamjerali u SDP-u, to što se projekti nisu provodili onom brzinom kojom su se provodili prije u prethodnim našim mandatima i što mnoge stvari iz programa nisu realizirane. Rekla bih da su nam građani na vrijeme skrenuli pažnju na to i da smo je poslušali i da smo u skladu s time donijeli i odluke. Da, ali zašto bi sad vama trebali dati glas? Znači, bili ste zamjenica kod Marka, šutali ste kao 3 godine. Mislim, onako kako građani to doživljavaju i sad jednom mi kažete bit će drugačije. Zašto bi bilo drugačije? Pa ja bih htjela reći da građani će to sigurno prepoznati jer onaj resor za koji sam ja bila zadužena, taj resor u kojem smo ostvarili dobre rezultate. Upravo je to ono što je realizirano iz programa. Primjerice, kada smo krenuli, bilo je preko 200 neupisane djece jasličkog uzrasta u vrtića, a sada na kraju mandata nemamo niti jednu bebu koja je nepisana. U vrtiće su pravom prvenstva upisa za obe roditelje. Ono što ja recimo osobno zamjeram, što nismo gradili nove vrtiće, trebali smo, ja sam unutar postojećih kapaciteta tražila prostor. Evo, sad dobro, ali vi ste zamjenica, ste mogli to uvjetovati, nešto reći, ja ću otići ako to ne napraviš. Ili kakav je taj odnos, kakva je to dinamika između gradonačelnika i zamjenika? Mislim da svi znaju da je gradonačelnik izvršna funkcija, da sam ja ta koja ne mogu donositi odluke bez gradonačelnika, niti ja, niti zamjenik Palčevski i gradonačelnik je taj koji treba preuzeti odgovornost za program s kojih je izašao na izbore. A naravno da smo o tome razgovarali. Evo kada govorimo o vrtićima, mi smo sada prije nekoliko dana, to je projekt na koji sam ja jako ponosna, otvorili u saradnji sa sveučilištem u Rijeci prvi vrtić na kampusu. To je nešto što je, ja bih rekla, na razini Hrvatske nema nitko. To je nešto što sam vidjela u Helsinki, u Finskoj. Mislim da je to jako dobar projekt. Ili primjerice talijanski vrtić koji sada gradimo, koji 15 godina staje u ladici. Ali dobro, nekad, ako vam je mogu on zabraniti neke stvari da radite? Ne može mi ništa zabraniti. Ko nešto može nekoj ženi zabraniti, ja i dalje radim svoj posao i vrlo često ljudi kažu on je, uzeo mi ovlasti. Nije mi uzeo ovlasti, ja sam dobila povjerenje kao i on na tim izborima i nastavila sam raditi svoj posao. Ne da je on izgubio povjerenje u mene, nego smo mi izgubili povjerenje u njega. I ono što sam čuo što mene ovako iznenadilo, znači kad ne bi dobili gradske novce, onda niste se libili tražiti novce negdje od sponzora, donatora i za projekte koji su bili de facto gradski. Ja mislim da je jako važno da javni prostori budu namijenjeni građanima, da ti prostori moraju biti uređeni. To se prvenstveno odnosi na naše vrtiće, škole i to je nešto što ja posvećujem svoju punu pažnju. Da, kada mi nije uskratio sredstva iz proračuna, onda sam našla donatore da bismo uredili jednu našu ustanovu. Ali koja je to? To je bio ovaj vrtić? To je ustanova Tić, to je za djecu koji imaju potrebe, primjerice susreću se s obiteljskim nasiljem kada im treba pomoći. Mislim da je to jako važno. To je savjetovalište za djecu grada. Jer ste rekli to treba biti, napravili ste. Dakle, vi tvrdite da ste odlučna i da do kraja gurate stvari. Ja bih rekla da je jedna od mojih karakteristika ta odlučnost, horoskopski samovan, tako da nema prepreka, ono što obećam to i ostvarim. Pa to je osjetio Marko. Ne? Odluka gradske organizacije bila u vašu korist u konačnici kad se pokazalo nakon 3,5 godine to nezadovoljstvo. Pa ja bih rekla da su kolege u stranci prepoznali što nam je potrebno u ovom mandatu i da su to nagradili moj rad, ono što smo radili zajedno sa svojim timom ljudi protekle 3,5 godine, kao što sam rekla, uređenje vrtića ili uvođenje zdravstvenog odgoja i obrazovanja kao jednog projekta koji smo radili po uzoru na građanski odgoj i obrazovanje. Ono što ja Marku zamjeram, što se sada u kampanji vrlo često hvali projektima koji su kontinuitet SDP-ove vlasti, primjerice napisati da ste otvorili dječju kuću, a to je bilo u prethodnom mandatu, je smiješno. Dobro, ja mislim da građane, u stvari Riječane, zanima što će biti dalje. Dakle, što bi to bilo, što ste sad spremna ponuditi, što će to biti drugačije u ove 4 godine i koji su to ključni problemi koji su stajali u ove 4 godine zbog kojih je došlo do svih promjena. Ja građanima Rijeke nudim rad, zajedno sa svojim timom ljudi, sa našom koalicijom s kojima idemo pred birače i mislim da dovoljno možete obećati da nećete putovati bar?
Naravno da ću biti posvećena Rijeci. Sami ste istakli u svojoj najavi da sam ja i saborska zastupnica. Kada osvojimo mandat, postanem gradonačelnica grada Rijeke, ja više neću biti saborska zastupnica zato što smatram da grad Rijeka zaslužuje moju punu pažnju i moji sugrađani i sugrađanke i tome ću se apsolutno posvetiti. Uvijek sam puno radila i to namjeram nastaviti i u budućnosti. Što osjećate ono kad pričate s građanima, što ih najviše muči sad? Ja bih rekla da ih muči razina komunalnih usluga, znači prijevoz. Gradonačelnik često govori kako je Rijeka jedno od najvećih gradilišta, ali mi želimo da se ta gradilišta zatvore, da grad profunkcionira, da ne budemo svi u stresu svaki dan kada dolazimo u grad. Ono što nedostaje Rijeci to su parkirna mjesta, više zelenih površina, parkova i to su sadržaji koje ja želim sa svojim timom ljudi ostvariti. Ono što posebno smo zamjerali i oko toga raspravljali, to je povećanje cijena komunalnih usluga. Mislimo da te usluge moraju biti puno kvalitetnije, primjerice kada govorimo o javnom prijevozu, kada su te karte za umirovljenike povećane 300%, to je naprosto nedopustivo i niti u duhu socijaldemokracije, ili kada dobrovoljnim davateljima krvi ukinute pravo na besplatni prijevoz. Što će biti s tim prijevozom sad, to ako postanete gradonačelnica? Neke stvari koje podižu kvalitetu života. Smatram da umirovljenici trebaju imati najnižu moguću cijenu karte zato što to zaslužuju. Grad Rijeka je jedan od najstarijih gradova u Hrvatskoj i to je populacija o kojoj se ja želim brinuti i skrbiti, ne samo za mlade koji su naravno fokus, a ono što je posebno važno to je ta socijalna izoliranost. Ne želimo da stariji ljudi budu socijalno izolirani, želimo da budu uključeni u život zajednice, da mogu dolaziti u grad na korzo, popiti kavicu i družiti se i cijeli niz aktivnosti koji će podignuti kvalitetu njihova života. A što je sa domovima i sa nekim društvenim boravcima? To je jako važna tema. Nama nedostaje starijih domova za starije ljude i to namjeravamo graditi u suradnji sa Primorsko-goranskom županijom, ali i poticati privatne osobe koje žele otvarati domove za starije osobe. Smatramo da je to jako važno. Znači da kad spominjete Primorsko-goransku županiju, znači već radite neke zajedničke planove sa aktualnim kandidatom za župana Ivicom Lukanovićem. Tako je. Tu je isto promjena dolazi na čelu nakon niza godina. Ivica i ja imamo jednu jako zanimljivu suradnju s obzirom da sam ja bila ravnateljica škole u Kastvu, on gradonačelnik. Rekla bih da dijelimo iste vrijednosti i da znamo da nema prepreka da se radom zajedničkom sinergijom može puno toga ostvariti. Ako se ne varam, Kastav uopće nema protukandidata ili kako? Pa ja bih rekla ovaj put na izborima. Da, ja bih rekla da će biti vrlo jednostavno kolegi Mostarcu osvojiti izbore, ali i mnogim našim gradonačelnicima koji obnašaju vlast u Primorsko-goranskoj županiji, kada govorimo iz redova SDP-a, to su ljudi koji su se dokazali svojim radom i koji puno rade za zajednicu. I imaju rezultate u zajednici. Znači, nažalost, Rijeka bila iznimka ovaj put. Rekli ste da je Rijeka najstariji grad, znači ima dosta stariju populaciju. Mislim, nije iznimka toliko od ostatka Hrvatske, dosta starimo. Imali smo i u podcastu tu cijelu priču o tome kako se ukupno starimo. Činjenica da je nešto pao broj stanovnika, tako između dva popisa, nije Rijeka tu iznimka. Dakle, Rijeka je od 128.000 došli smo na 107.000 stanovnika. To je veliki pad između dva popisa i mladi... Imamo 16.000 mladih do 18 godina. Tako da mislim da je to jako važno da mladi ljudi žele izabrati i ostati u Rijeci. Iako ja osobno nemam ništa protiv kada mladi ljudi putuju. Mislim da trebaju putovati, vidjeti svijet, upoznati i vratiti se živjeti u Rijeci. Mi imamo jedno od jako dobrih sveučilišta u Rijeci i vjerujem da će mladi ljudi prepoznati to u gradu. Evo, planiramo izgraditi 300 stanova. Čekajte, da samo budemo sad tu precizni. Čekajte, 300, je li stojite za brojke, ili to nije 30, nije 300? Ne, to je 300 stanova. Koliko je bilo obećano? Bilo je obećano 1000, a napravljeno? Uređeno 6. A dobro, ali sad, zašto bi vam vjerovali? Kako ćete vi, znači Marko u 4 godine napravio 6, a vi odjednom kažete 300. 300 je jako ambiciozno. Kako mislite to realizirati? Ja bih rekla da problem priuštivog stanovanja je problem koji muči cijelu Hrvatsku. I radili smo jednu anketu upravo u ovom resoru za kojim sam ja zadužena i mladi ljudi su rekli da bi im neka komfortna cijena bila koju bi oni mogli podnijeti 400 eura za najam stana. A rekla bih da svima nama u Hrvatskoj treba biti Beč.
Želimo imati fond naših stanova. Inače, grad Rijeka je jedan od najbogatijih grada u Hrvatskoj. Imamo veliku imovinu i u zemljištima i u poslovnim prostorima i u gradskim stanovima. I upravo ovih 6 kojih je uredio Filipović, to je bilo na moju inicijativu da ih uredimo i da ih damo mladim obiteljima, zato što ima još gradskih stanova koje treba obnoviti i treba ih ponuditi mladim ljudima. Znači, ali to bi računalo ovi 300. Znači, nije isključivo 300 novih, nego znači, i davanje postojećih, uređivanje postojećih gradskih stanova za mlade obitelji. Ali onda, znate što je meni jako dobro? Ima puno u gradu Rijeci stanova koji su veliki stanovi, primjerice kvadrature 100-150 kvadrata i ono što želim ponuditi mladim ljudima da se mogu odseliti od svojih roditelja, primjerice da ih više njih živi u jednom stanu, da imaju zajedničku kuhinju, dnevni boravak. Što je u nekoj Danskoj normalno. Ja? Što je normalno, te neke stambene zajednice, a da ne žive sa svojim roditeljima do 30. godine života. Mislim da je to interesantna kao ideja, to se može činiti nešto malo, ali... Avangardno ali, novo, da, biti će interesantno. Želim mlade ljude u gradu Rijeci, u centru grada. A ne zamjeram kada ljudi kojima je potreban stan odu živjeti u prigrad u gradu Rijeci nudi kvalitetu života. Administrativno Rijeka ima stvarno 44 kvadratna kilometra, velika nepravda joj je nanesena 90. godina kada su se radile te granice i zato moramo jako dobro promišljati o našem prostoru i kako ćemo taj prostor koristiti. I da isključivo ne idu svi autima u centar, znači da neki žive nakon cijelo vrijeme. Pa znate što, evo, planiramo graditi jednu veliku garažu sa parkom na Delti, to bi trebala biti nova pluća grada, ali isto tako i u naseljima nedostaje parkirnih garaža, a svaku garažu koju budemo izgradili u narednom mandatu planiramo na njoj javni sadržaj, bilo da se radi o parku, nekom igralištu za djecu. To bi bilo javno-privatno partnerstvo ili? Ne, ja smatram da mi trebamo graditi, imamo naše poduzeće, da grad treba u tome sudjelovati. Naravno da time ne osporavamo privatne inicijative, ali želimo osloboditi grad za pješake, želimo uredan grad, čist grad. Ali moram se vratiti na ovih 300 stanova. I ja se nadam da će biti prilike da vodimo još neki razgovor za 4 godine. Pitao me jedan građanin na što vi to sve mislite ostvariti iz ovog programa, što je ono realno. Ja sam rekla sve. Znači ne obećajte ono što mislite da se ne može realizirati. Ne nužno možda u jednom mandatu, ali ideja je da pokrenete sve te stvari. Sve što sam napisala, to mislim realizirati. Odlično, dobro. Odlična i odlučna. Ok. Vidimo stav, to je drago. Mislim da to birači traže. S druge strane, dakle, rekli smo promet, možda parking garaže, ok. Javni prijevoz ste rekli isto unaprijed, ako se ne varam, to je isto tema koja je... Da, hibridni električni autobusi, ono što imali želimo... Imali autobusi koji su otpadali gume, zar ne? Ne, mi smo jako puno ulagali u autobuse i izmijenili, imamo puno novih autobusa, ali ono što želim je točan vozni red, frekventne linije u vremenu kada ljudi odlaze na posao, studenti na fakultet, djeca u školu, ne želimo kašnjenja i tu treba se poboljšati. Moramo nuditi kvalitetnu uslugu, visoko kvalitetnu uslugu da ljudi koriste javni prijevoz. Znači, općenito nekako dojam iz ovog svega pričati da je malo popustila ta disciplina u gradu. Dakle, da svak vozi svoje, ne? Svak je vozio svoje. Ja bih rekla da, govorili smo sad o prometu što muči ljude, te prometne gužve su velike. Vi znate da žila kucavica Rijekom, Adamićeva ulica, to je jedan velik projekt urbane aglomeracije, znači koju ste vi vodili? Izmjenu koju smo pokrenuli još u prethodnom mandatu i naravno da je to važno, te cijevi se nisu mijenjale 100 godina i to je veliki projekt. To je rekao i Tomašević kod nas, da nitko ne želi mijenjati takve stvari, jer to znači blokada grada. Da, to znači blokadu grada, to se ne vidi, ali to je nužno. Moramo voditi računa o kvaliteti vode i tih resursa, ali ono što ja nekad znam jako reći da se ljudi teško vežu, znate, za cijevi, za infrastrukturu. Ljudi se vežu za neke prostore u kojima mogu pobuditi emociju. Mi ne razmišljamo o tome kada doma otvorimo vodu i kada ta voda ide i kvalitetna je, ali kada nestane primjerice struje, svi se izbezumimo i kvaliteta života nam se poremeti. Uzimamo zdravo za gotovo te stvari koje nisu. Mnogi stvari uzimamo zdravo za gotovo, a ono što mislim da se rokovi moraju poštivati i ako se rokovi ne poštuju, onda za to trebaju... Ali smatrate da ste dobro komunicirali s građanima oko tih stvari? Mislim da je bilo dosta reakcija. Mislim da je trebalo bolje komunicirati, da je trebalo više izlaziti na teren, razgovarati sa izvođačima radova. Postoje
ponekad i objektivni razlozi zašto se nešto ne može. Ovaj projekt Adamićeve izmjene tih vodovodnih cijeni sada to je velik doista projekt. Preko 200 milijuna eura. To je nešto što gradimo za narednih 100 godina. To je važno, to je potrebno, ali građani su se malo umorili jer nam se čini nekako kao da smo u obruču sa svih strana, svugdje se nešto kopa, radi, ali treba građanima vrlo jasno dati informaciju što se dešava u Rijeci i grad treba biti čist, uredan, zelen, jer mislim da takav grad privlači ljude koji žele ulagati i da čine ljude sretnima. Jer mislim, zanimljivo, Zagreb je napravio veliki iskorak u tom otpadu. Koliko god smo se mi ljutili na te rješenja, vrećice, vamo tamo, ali je veliki skok u recikliranju je napravljen, skoro 50% u 4 godine mandata. Kako Rijeka tu stoji? Koliko svačam, tu je veliki izazov sa smećem. Da, danas problem čistoće svih velikih gradova je velik problem. Potrebna je edukacija ljudi, to je nešto što moramo ulagati. Mi smo prvo krenuli sa rubnim naseljima i ono što je mene možda frapiralo kada neki ljudi ne žele baciti smeće u kontejner koji je za to predviđen, upotrijebiti karticu, nego stave vrećicu sa smećem u svoj bunker i onda ga dovezu iz prigrada u centar grada gdje još nije taj otpad, takav sav otpada uveden. Znači to se događa tamo gdje su kontejneri, ovi pod brojem, a oni voze u centar grada i ostaju vrećicu. Da, to je nešto što je neprihvatljivo bilo za mene osobno i to smatram da se protiv toga moramo boriti se moramo edukacijom i moramo ljude naučiti da se drže reda. I rekla bih da se velika većina ljudi želi držati reda, da želi čisti uredan grad, a imate one pojedince koje ćemo preodgojiti. Dobro, ali koliko ste napredovali općenito u tom cijelom sustavu upravljanja gospodarenjem otpadom? Mislim da se može više i bolje. Napravili smo sortirnicu, znate da je ta sortirnica izazvala i kontraverze i da se bi uključio EPO. Da, ali ovaj dio s građanima koliko govorim. Sa građanima moramo puno više napraviti. Građani primjerice vrlo konkretno žele da im vratimo one velike kontejnere kada žele iz svog stana rade neku čistku, baciti to smeće ispred zgrade, onda to stavljaju ispred kontejnera, a građani često ne znaju da mora izaći komunalni redar, to poslikati, pa onda poslati našem čistoći, onda oni to uklone i tako dalje. Ja smatram da se to treba promptno uklanjati sa javnih površina, ali ako žele ljudi da im vratite baje, pa vratimo im te baje, to nije nikakav problem. Dobro, ali kasnite s tom digitalizacijom. Shvatio sam da građani moraju ići po stotine papira u grad, da se ne radi to dosta online kao neki drugi grad. Administracija, mi smo bili poznati po doista toj digitalizaciji gradske uprave i možda, ja se nadam da nije preteška riječ da smo to zanemarili i to je nešto na što ćemo staviti naglasak u narednom mandatu. Administraciju treba pojednostaviti, gradska uprava treba biti transparentna na usluzi građanima, a ne da građani polude kada ispunjavaju obrasce. Ali istovremeno to vrijedi i za Hrvatsku. Hrvatska je izuzetno administrativna zemlja i ja sam osoba koja je završila ali Rijeka je uvijek bila naprijed, Rijeka je uvijek bila ispred toga, zato nas to čudi. Ja bih rekla da je Rijeka stagnirala ove 4 godine, ali sada ćemo odlučno krenuti naprijed i vratiti se i uzeti mjesto lidera kao što smo to radili i svih ovih prethodnih godina. Bili smo vrlo poznati po povlačenju europskih sredstava, završili smo Art Kvar Benčić i to je nešto što namjeravam sa timom ljudi da tako opet bude. Sad je, neka su istraživanja pokazala tko su najuspješniji gradovi i županije u proteklom mandatu. Grada Rijeke nema nigdje. A to je za mene neprihvatljivo. Dobro, rekli ste da ćete riješiti umirovljenike, promet, smeće, garaže. A što je sa poslom za te mlade ljude kojima će dati priuštivo stanovanje? Kakav je odnos s poduzetnicima? Ja bih rekla da nije uloga grada da otvara radna mjesta, ali je sigurno uloga grada da administrativno olakšamo poduzetnicima, da subvencioniramo primjerice mlade ljude koji imaju nekakvu kreativnu ideju i treba im početni kapitala, ne mogu ga realizirati, da treba grad stajati uz takve ljude i olakšati poduzetnicima. Zna se spočitavati da smo mi, protiv poduzetnika, SDP-u i tako dalje. Ne, to nije istina. Zašto to govorim? Zato što prateći politiku, sigurno ste vidjeli da je kod nas bilo burno vezano za trebali određene dijelove grada dati poduzetnicima da oni odrede što će biti na tom prostorima. Znači, ja nisam protiv poduzetnika, niti iko u mome timu, ali smatramo da odgovor na to pitanje što će biti u kojem dijelu grada treba dati struka, građani i politika zajedno.
To govorite na one zadnju sjednicu gradskog vijeća gdje je de facto samo jedan gradski vijećnik podržao ideje Marka, Da. aktualnog gradonačelnika. Jedan gradski vijećnik Koliko je i bilo to protiv vijećnik onda? HDZ-a i svi ostali članovi gradskog vijeća. Mislim da nešto mu govori o tome što i predsjednica gradskog vijeća i drugi zamjenik, moj kolega Palčevski i ja smo svi sada na drugoj strani i borimo se za grad Rijeku. Hoćete reći da ste vi na strani Riječana, Mi smo, znači onda on strani? mi smo na strani Riječana, mi smo na strani javnog prostora, mi ćemo čuvati te naše gradske prostore i odlučivati što će biti u tim prostorima, ne zato što želimo provoditi neku svoju vlast nego jednostavno moramo kontrolirati što će biti u prostorima koji su dostupni građanima. Grad pripada građanima. Ali to ne znači da nećete razgovarati o tim razvojnim projektima koji O razvojnim poduzetnici žele... projektima se uvijek mora razgovarati, s poduzetnicima uvijek moraju biti otvorena vrata, jer oni su ti koji stvaraju radna mjesta, oni su ti koji pune gradski proračun i ako imate dobre poduzetnike, ako imate puno radnih mjesta, onda će grad prosperirati i biti bogat. Ja smatram da To je korak u korak morate ići. Ja bih rekla ono što je neka moja želja, što želim da Rijeka bude kao Ljubljana. Jako mi se sviđa grad, ali i rekla bih, pa ne znam je li filozofija, ali jako volim Make Vikinga, osnivača Danskog instituta za istraživanje sreće. Želim da Rijeka bude grad sretnih ljudi. A kako ljudi mogu biti sretni, tako da imaju tu jednu visoku razinu javnih usluga, dostupnih sadržaja besplatno, da se dobro osjećaju u svom gradu, što znači da fasade moraju biti uređene, da morate imati zelene površine, da morate imati kulturne sadržaje koji su dostupni ljudima. Želim da se ljudi osjećaju opušteno i ugodno u mom gradu. I mislite da to na temelju ovih dosadašnjih rezultata da bi vam trebali dati povjerenje da ćete ono što ste obećali i ispuniti skroz? Ja vjerujem da su moji sugrađani prepoznali sve ono što sam radila 3,5 godine, da ja ne dajem olako obećanje, a ono obećanje koje dam, iza toga stojim. Rekla bih da s našim programom izlazimo kao svojevrsnim ugovorom pred građane grada Rijeke. Ugovor je obvezujući za obje strane, posebno za nas, za mene osobno, za našu koaliciju, da ćemo to ostvariti i vjerujem da će građani to prepoznati. I uspjeli ste okupiti jednu široku koaliciju strana? Da, koalicija je vrlo široka, ali vi znate da smo mi u Rijeci uvijek njegovali koaliciju. Mi idemo u koaliciji sa PGS-om, IDS-om, Listom za Rijekom, SDSS-om i HSS-om. To su naši koalicijski partneri s kojima ja dugi niz godina sudjelujem. Ja sam članica bila gradskog vijeća grada Rijeke od 2005. godine. Sve te ljude dugo godina znam koje politike zastupaju i to su politike koje su naše zajedničke. Jedna uređena, lijeva, građanska opcija, ali moram naglasiti da sam osoba od dijaloga, vrlo otvorena i svi oni koji nešto predlažu što je dobro za grad, što je dobro za sugrađane, zašto ne? Predsjednica ste Foruma žena SDP-a, članica predsjedništva SDP-a, pa ste sudjelovali u odlukama da se ide u koaliciju sa Možemo u Zagrebu, kao i nekakvom strateškom odlukom, ali zanimljivo u Rijeci ne idete sa Možemo, pa vidim da je kolega iz Možemo neki dan imao malo žustriju reakciju na neku vašu izjavu. Pa ja bih rekla, ja uvijek vidim u Možemo partnere i kao što sam i rekla i u drugim političkim strankama koji dijele naš svjetonazor, a to su ljudi lijeve te građanske opcije koji žele pristojnu, uljuđenu Hrvatsku. Nikom ne prejudiciram ono što želim da Možemo bude s nama u koaliciji kao što je to u Zagrebu. Vjerujem da je jako važno za cijelu Hrvatsku što je SDP podržao Možemo u Zagrebu i vjerujem da će tako biti i u Rijeci. To treba pričekati vjerojatno nek prođe prvi krug pa ćete onda sjesti razgovarati. Uvijek treba razgovarati, uvijek smo otvoreni za razgovor. Jedna od tema koja vas prati i nekako u cijelu kampanju svi stalno neko spominju i kako radimo vam stalno javlja to pitanje, imate svoj vlastiti stil i odjevanja i stil kako nosite stvari, a onda vam je došao na neki kao kodeks kako se treba oblačiti, ponašati u kampanji, ali vi ste dalje ostali svoja.
Pa ja kao predsjednica foruma žena ne mogu ništa drugo nego i ostati svoja. Rekla bih da ženama sigurno ne trebaju upute kako će se oblačiti. Znamo vrlo dobro ide li crveno na crveno ili ne ide, da se malo našalim. I mislim da treba svako ostati svoja. A ono što me posebno smeta u tom javnom prostoru, kada govorimo o političarkama, onda uvijek komentira se i frizura, i izgled, i make-up, i odjeća, ali nisam nikada čula da se propituje što je obukao neki kolega, kakav vam je sako. Kod muškaraca se najčešće zadržimo na satovima. Bilo je problema s tim satovima. Bilo Došli je smo na problema kraj. s tim Je li prošlo brzo? Je, prošlo je brzo i bilo je vrlo ugodno, ništa ne boli. Ništa ne boli. Idemo 5 brzo poteznih. Imam obično volimo pitat goste nekih 5 koji onako da ne odgovora, pa ako može da ne. Znači, letri ili laufer? Ja bih rekla, cijenim i letri i laufer, ali ja sam obožateljica fita. Krepat, ma nemo lat ili šta da? Niti jedan izraz ne koristim, ali ako bih rekla krepat ma nemo lat, to je nešto što može odražavati moj karakter da ja ne odustajem. Ajmo, da ne. Šetnja molo longom ili kao na korzu? Molo longo šetnja. Pećine ili kantrida? Gdje na plažu? Pećine, krivo sam govorio. Da, htjela sam insistirati, svakako Pećine. Ja živim u centru grada i ono što je jedna od mojih najdražih rekreacija ljetnih je navečer, uzmem svoje peraje i pješke iz centra do plaže hotela Park. Čekate s perajama taka ili? Ne, bez perajama taka, u tenisicama, sat vremena plivanja i natrag u tenisicama do stana. I jedno vruće pitanje za kraj, stadion na Kantridi ili na Rujevici? Rekla bih oboje. Znate kako žene žele sve, ali Kantrida je posebno, mi smo vezani posebno za Kantridu, taj spoj stadiona, stijene i more. Kada dođete na stadion na Kantridi, to je ono što ponese sve Riječane, ali i naši nogometaši na Rujevici imaju vrhunske uvjete i to je nešto posebno. Jedno i drugo. Ok. Stigli smo do kraja ove špice, hvala vam. Više informacija Sandri Krpan potražite na blogu Manjgara.hr, tako da skenirate pametnim telefonom QR kod koji vam upravo prikazujemo. Postavite pitanje u komentarima na svim kanalima špice, pa ćemo zamoliti Sandru da na njih odgovori, naravno na ono ozbiljno pitanje. Za kraj vas pozivam da se pretplatite na YouTube kanal podcasta Špica s Macanom kako bi dobili obavijesti o novim epizodama i gledali ove koje eventualno koje ste propustili. Svake subote u 10 sati. Do gledanja.